kako bipolarna osoba, podijeljena ličnost, društvenjak, pola prirodoslovac. I onda ste jedne očitaju kako je vrijeme i samo će tako Ta je biti. najbolja. Dobar vam dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Niš konkretno. Kad narastem, bit ću dijete, kad oblaci prijete, ja dignut ću rolete i znam da bit će... Pretežno vedro, vakulaj reko. A hoće li zaista biti pretežno vedro, reći će nam i sam najpoznatiji meteorolog u Hrvatskoj, Zoran Vakula. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na ovom, nije igrokaz, nego, kako se to kaže, mladenački. Glazbeni glazbena... spektakl. Tako je. Pa evo, jedan od najpoznatijih, molim, ispravak pogrešnog navoda kao u Saboru. Jedan od najpoznatijih, može. Evo, onda jedan od najpoznatijih meteorologa u Hrvatskoj, Zoran Vakula. Pa ajmo onda s jednim pitanjem, kako će nam biti ova zima do kraja? Hoće li doći koji dan kad će biti ovako pretežno sunčano ili je to sve ono predaleko za reći? Kada bi kamera napustila nas i otišla vam, mogla bi ugledati danas sunce. Dobre. Nakon puno dana bez sunca. Da. Dakle, neću reći da sam ja donio sunce, Bog nam je svima dao, ali bit će i sunčanih dana, ali činjenica jest da ova zima je malo deficitarna, odnosno ima manje sunčanih sati nego što je to prosjek u ovom dijelu Hrvatske, ali za zimu i nije tako neobična stvar. Dakle, oblačno, tmurno, maglovito, južinasto neki bi rekli. Po vašem sudu, kakva je bila ova zima do sada? Je li bila hladnija od prosjeka, prosječna, toplija od prosjeka? Pa sad, s jedne strane mislim da je bila hladnija. S koje strane? Pa stoga jer znam ujutro kad idem u školu smrzavala sam se više nego inače. Je li? Da. Dobro. Ali s druge strane ja mislim da smo se mi svi naviknuli na toplije vrijeme i danas je tih par stupnjeva u minusu ohladilo ko da je ne znam koji minus. Dobro, ovo je osjećaj. Uh-huh. Stvarnost, kao u onom filmu Reality is completely different, je malo drugčija. Ova zima je toplija od prosjeka do sada, iako je bilo tih hladnijih dana i sa debelim pod navodnicima minusom i sa dvoznamenkastim, a naš mozak se ponaša kao u pjesmi Pamtim samo sretne dane, pa je zapamtio te debele minuse, a nije većinom ova toplija jutra od prosjeka sa uistinu malo negativnih vrijednosti temperature zraka. Dakle, hvala za sud, nije baš najbolji, osim u tom smislu da je bilo ove zime hladnoće, bilo je hladnih dana kakvih nije bilo dugo u vašem kratkom životu. Da, to je istina. I zato ste zapamtili to i to je sasvim korektno. Dobro ste zapamtili što se toga tiče. A opći osjećaj moći ćemo dati, odnosno opći sud, klimatološku ocjenu, moći ćemo dati kad zima završi, a mi meteorolozi smo malo ograničeni u tom računanju zime. Recimo za vas zima počinje kada? Pa po datumu ili kao po osjećaju? Kako god. Pa po datumu. Sad 21. prosinca, oko 21. prosinca, završava najčešće oko 21.3. To je ovisi sad o astronomiji. A za nas meteorologe, rekao sam da smo ograničeni zbog jednostavnosti računanja. Mi računamo zimu od 1. prosinca do kraja veljače, 28. 29. Pa kad to završi, onda ćemo gotovo sigurno, nisam rekao sigurno, nego gotovo sigurno moći zaključiti da je i ova zima bila jedna od barem malo toplih od prosjeka. Dakle, nastavak ove zime što se tiče veljače, ide nam zahladnjenje ovaj vikend sljedeći, a nakon toga, samo prolazno kratkotrajno, u prolazu Komeri Cetinić, nakon toga ponovo zatopljenje, tako da neke dugotrajne, velike hladnoće vrlo vjerojatno neće biti. Molim da se uoči spominjanje gotovo sigurno, vrlo vjerojatno, a bit će poslije toga i nekih drugih ovih prognostičkih izraza koje je nama uobičajeno, a nisam siguran da baš svi razumiju. A sad kad smo već kod tih godišnjih doba, kako na vi to gledate? Kakvi su ti prijelazi, na primjer, između jeseni i zime? Mi dalje učimo da postoje 4 godišnja doba, a ponekad nam se čini da sva 4 doživimo u jednom danu. Pa dobro, ima i toga, ali to je opet čini nam se. Ali kad se pogledaju neki prosjeci, neke srednje temperature sezonske i mjesečne, onda se može uočiti da
uistinu postoji i dalje 4-godišnja doba u ovim našim geografskim širinama, tako da ne moramo strahovati da smo ih izgubili, imamo ih, ali je sve malo pomaknuto prema toplijem spektru, prema više temperaturi nego što je bilo nekada. Vaših 18 godina je najtoplijih 18 godina u mom životu, u koji se može strpati vaša 3 života. Znači, kad sam ja bio kao vi, bilo je puno hladnije u prosjeku i bilo je kod stvaranja snijega puno lakše. Čim je niža temperatura zimi, lakše se stvori pahulja snijega. A kako se stvara pahulja snijega? Pitanje je koje pitam djecu u vrtiću i osnovnoj školi. Sad pitam vas. Pa pahulja snijega se stvara kad... vodena para u zraku se smrzne. Ono što najčešće se odbijam odgovor, smrzava se kapica kiše, a nije. Dakle, kapica, toliko je hladno da se kapica kiše ne može smrznuti, odnosno vodena para u zraku se ne može stvoriti u kapicu, nego se vodena para u zraku smrzava, nastanu prekrasni štapići, iglice, pločice i nakon toga nastaje snježna pahuljica. Malo edukacije, to vjerojatno niste očekivali baš sad. Da, ne. Ko tu vodi koga? Budemo mi radili neki miks, čini mi se. Recite mi, kako uopće nastaje jedna vremenska prognoza i koji elementi utječu na samu vremensku prognozu na nekom lokalitetu? Imate baku? Koga? Baku. Imam baku, da. Je li ona kad prognozira vrijeme? Svaki dan. U kom obliku? Kako to kaže? Ako je nebo narančasto, onda bude ujutro, na večer kad? Na večer. Dobro. Drugi dan jako puše. Tak je rekla? Da. Dobro, to nisam znao. To je baka ima tu prognozu. A ono iz babinog kuta se crni? To ne znam. To ne. Ali obično prema bolovima. Dakle, naš organizam osjeća promjene u prirodi. Znači, promjena zračne mase, dolazak toplijeg hladnijeg zraka, snižavanje atmosferskog tlaka zraka, povišenje, vjetar s koje strane puše, zahladnjenje, zatopljenje. Mi smo puni vode i naš organizam osjeća te promjene u atmosferi i neki ljudi osjetljiviji na promjene vremena mogu prognozirati kratkoročno, pa čak i nekoliko dana unaprijed ide promjena. Joj, kaj me tu štreca di sam lomila ruku ili mi boli glava, boli duša, južina je, val me valja, ide promjena vremena. Mi meteorolozi uglavnom nismo meteoropati, nego gledamo prognostičke izračune različitih modela atmosfere, dakle računalo nam izračunava kako će biti vrijeme, a to računalo nije samo po sebi došlo, nego su meteorolozi, matematičari, informatičari, fizičari, kemičari ujedinili snage i pokušali još prije i pokušavamo i dan danas sve ovo što nas okružuje opisati jezikom računala, dakle 0,1, imali ste informatiku u školi. Dakle, zamislite da sve što vas okružuje samo pretvorite u brojke. Kao u Matrixu, recimo. 0,1, 0,1, 0,1, nema ni dvojke čak. I pri tome koristimo sustave jednadžbi fizikalnih sa puno nepoznanica, u koje ulazni elementi su stvarno stanje atmosfere, a izlazni element, rezultat je prognoza. Budući da ne možemo dovoljno dobro opisati ovo kako je sada, imamo neka zaokruživanja, recimo broja pi. Se sjećate broja pi iz matematike? Koliki je? 3,14. Dobro, može li bolje? 3,14 i onda još puno brojeva. Dobro, jedna mlada srednjoškolka mi je za vrijeme jednog predavanja u razgovoru ovako rekao, ja znam broj pi na 100 decimala. Ima fotografsko pamćenje. I zapamtila ga je. Ništa neobično. Ali upravo taj broj pi je jedan od pokazatelja zašto mi prognostičari griješimo. 3,14 je sasvim korektno reći za broj pi, neki ne znaju ni to. 3,14159, 3,1415962 i tako dalje. Sve ove sitnice, ove decimale koje odbacujemo, mogu u prognozama biti veliki brojevi nakon nekog dulje vremena. To je teorija kaosa. Butterfly effect, teorija leptira. Leptir zatreperi krilima na jednom kraju svijeta, nakon nekoliko dana proizvede se oluja zbog tog treptaja poremećaja na drugom kraju svijeta. To je prisutno u vremenskoj prognozi i zato nismo, a ne vjerujem da ćemo ikad biti 100% točni.
Dobro. Dakle, mi radimo prognozu, odgovor je kratki na ovo pitanje, na temelju stvarnog stanja atmosfere, zahvaljujući fizikalnim jednadžbama, izračunavamo buduća stanja atmosfere. Zahvaljujući razvoju tehnologije, to danas ide ovako. Mi danas ne radimo prognozu na temelju jednog izračuna, nego 100-tinjak izračuna različitih modela atmosfere i naše iskustvo u analizi tih modela. I zato me i dan danas smeta, iako sam to objašnjavao već milion puta, kad ljudi izvuku neku aplikaciju, to je prava istina, tak bude. Ne, to je jedna od mogućih istina. U prognozi je kao u pjesmi, istina voda duboka. I moramo biti jako oprezni kad govorimo o vremensku prognozu, da to napravimo na jasan način, da ne prevarimo ljude, a da im damo spoznaju da je riječ o mogućnostima. I zato spominjem jako vjerojatno, gotovo sigurno, malo vjerojatno, možda, ponegdje, mjestimice, ona famozna rečenica, djelomice sunčano spominjivo na oblaku ponegdje uz mogućnost za malo kiše. Znate što ljudi najčešće čuju samo? Kiša. Samo kiša. Tako je. A ovo zaboravlja. I onda ja dođem na plac. Pak ste fulali, gospodin Vakula, rekli ste da ovo kiša. Rekao, jeste vi bili ponegdje? A rekli ste da postoje razne aplikacije, ljudi najčešće izvade jednu i onda ste jedne očitaju kako je vrijeme i samo će tako biti. Ta je najbolja. A jel postoje neki možda alati koje vi vidite dok gledate prognoze i na raznim internetskim stranicama i to, prema čemu možemo prepoznati da je neka točnija? Nema. Ne. Običan smrtnik to ne može znati. Ni mi meteorolozi. I zato govorimo o mogućnostima, o vjerojatnostima ostvarenja. Nijedna prognoza nije 100% točna. Svaka ima neku grešku, pitanje u kojem elementu. Mi prognoziramo na oblaku, oborinu, količinu, vrstu, smjer, brzinu vjetra, temperaturu zraka, to je ono što ljudi čuju, a povrh toga računamo još niz drugih elemenata koje ljudi i ne koriste u svakodnevnom životu, ali nekad su nekome važni. Nekad smeta da samo kapljica kiše mu padne i uništi posao. Nekome to, kad idete od kuće do škole, malo će mi uništiti frizuru, malo će mi se zakovrčati kosa, ali to nije strašno. Milijuni eura mogu propasti ili pak neko zaraditi zahvaljujući kvalitetnoj vremenskoj prognozi. Dakle, nije šala, a toliko je puno nepoznanica u njoj i zato vi mladi, na vama je da možda pronađete još neki bolji način. Pitali ste me koji je alat. Ljudsko iskustvo je trenutačno meni, po mom sudu, najbolji alat. Umjetna inteligencija pomaže, ali je daleko još od savršenstva. Kako vi vidite onda tu umjetnu inteligenciju da utječe na meteorologiju? Mi smo se s njom sukobljavamo pod navodnicima, pomaže nam već desetljećima. Dakle, umjetna inteligencija možemo nazvati software, programski paket koji recimo radi post-analizu. Dakle, nakon što dobijamo izračune, prilagođavanje tih izračuna iz modela atmosfere u stvarno stanje atmosfere. Ali još uvijek nije dovoljno savršeno. Pogotovo kad imamo ovako kompleksnu, lijepu, a tako složenu zemlju, koju imate ravnicu, središnja i istočna Hrvatska, uz poneki brijeg, jezero, baru, rijeku, pa onda brdovitu gorsku Hrvatsku, Gorski kotar, Liku, pa sjeverni Jadran, srednji i južni Jadran, unutrašnjost Dalmacije, unutrašnjost Istre sa svojim specifičnostima. Tu je čovjek najmanje griješan. Kad uspoređujemo, kad verificiramo prognoze običnih modela sa postprocesingom, odnosno sa naknadnim provjeravanjem i dopunjavanjem prognoze i čovjeka koji ima iskustvo u prognoziranju za pojedino područje. Koja vas je onda prognoza najviše iznenadila? Ili možda koju ste mislili da bude totalno drugačija, pa je drugi dan ispalo da je bio veći plus nego što ste vi mislili? Znači, greške se događaju gotovo svakodnevno, a sad koja je bila najjača, najveća, ne znam, ja volim spominjati kad me neko to pita, ovako pitanje, dogodovštinu iz mladosti moje supruge i mene, kad je ona išla na službeni put, na sindikalni put u Mađarsku. Ja sam radio, nazvao me, nisi mi rekao kako će biti vrijeme, kaj da velim curama. Ja sam onako bacio pogled samo na brzinu i rekao, ma ponesi kišobran. Ona je bila jedina koja je imala kišobran taj dan tamo. Ove druge su se smijale i rekli su da joj služi kao suncobran, a ne kao kišobran. Greška. Nisam dovoljno pozorno gledao prognozu, a
srećom nisam napravio veliku štetu. Gadno je kad se dogodi neka velika šteta. U isto vrijeme pamtim i neke situacije kod nekih koncerata na otvorenome gdje smo uspješno prognozirali gotovo u minutu kad će kiša prestati, kad se može dići reflektori, stage gore, tako da u našem poslu meteorologa prognostičara, imate uistinu svega, od jakog plusa do jakog minusa, i vjerujte da svi oni koji rade prognozu u Državnom hidrometeorološkom zavodu, na Hrvatskoj radioteleviziji ili na nekim drugim televizijama s nacionalnom koncesijom, a sad su sve moji kolegice i kolege s PMF-a, dakle fizičari, geofizičari, trudimo se dati najbolje od sebe. Što bi vi rekli što se promijenilo u meteorologiji kao znanosti i u pristupu očitavanja prognoze od onih nekih vaših studentskih dana kad ste krenuli s tim do danas, osim tehnologije, naravno? Tehnologija je najveći pomak. Dakle, znanost, teorija je manje više ista. Tu i tamo bilo nekih nadopuna tih jednadžbi, ali osnovna fizika se zna. Ali je tehnologija, razvoj računala, pomoglo da to ide sve puno brže. Kad sam ja počeo raditi 10.10.94. godine, gdje ste vi bili tada, i vaši roditelji možda, tada smo imali jedan izračun jednog modela i na temelju njega smo izračunavali 7 dana unaprijed, čak i mjesec dana unaprijed. Na temelju metoda analogije, dakle, spojili smo to sa statistikom. Danas, ujutro dođe čovjek na posao u 5 sati ili u 5:30 na HRT i ima 70-ak najnovijih izračuna od ponoći. Pred njim. I na koji izabrati? Da, to sam sad htjela pitati. Što izabrati? Dakle, ti izračuni se ponašaju kao dim iz dimnjaka. Dobro. Ste kad gledali dim iz dimnjaka? Da. Kak? Ovak je dimnjak i tu ide sa dim. I kaj se događa s njim poslije? Pa polako ono blijedi. Bljedi i osim što bljedi Luja, pluta i dalje. raspršuje se. Da. Znači neka čestica dima odavde ode gore visoko ovdje, druga čestica dima ode dolje. Tako se ponašaju izračuni kompjuterskih modela atmosfere više dana unaprijed. Dakle, u početku, kao i dim, su jako blizu, prognoza je vrlo pouzdana, malo se razlikuje, će biti +1, -1, to je zimi čak opasno, ali ljeti tako nevažno, 1-2 stupnja razlike, a nakon toga nekad 3., 4. već dan, najčešće 5., 7. dalje, ode u toplinu, ode u hladnoću. Recimo za ovaj vikend, prije 10 dana je izgledalo da može ići toplo i hladno. Već prije 4 dana, znači 7 dana naprijed se već vidjelo da sav taj ansambl, znači cijeli skup izračuna ide ka hladnoći. I onda smo mogli najaviti zahladnjenje kreće. Ali kad imamo raspršene rezultate, samo temperatura, da ne govorim sad oborinu koju je još teže prognozirati, onda se ne usuđujemo prognozirati više dana unaprijed. I ako ste primijetili, recimo, HRT Meteo aplikaciji, ste čuli za nju? Da. Kaže da. Da. Dakle, moje drugo dijete, u njoj dajemo prognozu za 55 mjesta za tekući sutrašnji dan, nakon toga za 3., 4., 5. dan unaprijed za područja, 8 područja Hrvatska, središnja, istočna, gorska Hrvatska, unutrašnjost Istre, Dalmacije, 3 dijela Jadrana, a za 6. i 7. dan prognozu za kopno i more. Znači ne po područjima, ne po mjestima. Nego što se dan prognozu udaljava, to mi povećavamo područje jer nismo sigurni kako će se zbivati s vremenskom situacijom. I onda kad mi neko kaže, gle, u aplikaciji ili na internetskoj stranici 10. i 14. dan unaprijed na mojoj adresi će padat kiša. To je varka, obmana, pričin. Nemojte vjerovati, a ni vi koji nas gledate, tim prognozama u dane. Po danima, u nekim situacijama, čak ni za sutra ne znam hoće li, gdje, neće, kada i koliko pasti kiše ili snijega. A nekad, ljeti, kad je anticiklona, područje visokog tlaka zraka, prognoza je pouzdana i 2-3 tjedna unaprijed. Sunčano, stabilno, vruće, ali to su rijetke situacije. Češće su one djelomice sunčanost primjenjeno na oblaku, ponekad uz mogućnost za malo kiše. A što je onda gore za okoliš i ljude? Hladni ili toplinski val? Jedan i drugi može naštetiti. Dakle, mi smo zadnjih desetljeća vašeg života, skoro 2 desetljeća, pa još i vaših roditelja, dakle, zadnja 3-4 desetljeća
smo mi pod češćim udarima, odnosno navalama toplog zraka. Kad se uspoređuje klimatološki prosjeci temperature zraka za Hrvatsku, bilo koje područje, ali ajmo reći za Zagreb kad smo mu najbliži, 1961. do 90. godina, 1991. do 2020. godina. Ovako je toplije. Dakle, veliki skok temperature u svim godišnjim dobima, osobito ljeti. Znači, ljeta su recimo ovoliko toplija odnosno na nekad, jeseni su ovoliko toplija, zime su malo više od jeseni. I tu je ono zašto ljudi gube godišnja doba. Nema velikih raspona, su zime postale također toplije, ali ljeta je još toplija. I s tim da onda neki misle, joj, samo upozoravate na toplinske valove, pa i prije je bilo vruće. Jest. Bilo je vruće i mi još uvijek imamo neke rekordno visoke vrijednosti temperature zraka iz prošlog stoljeća. Ali tada ta razdoblja vrućina nisu bila tako dugotrajna kao što su zadnjih desetljeća. I u tome je problem. Taj toplinski val koji zagrije i pusti nek traje, iako nije dobro kao u pjesmi, to potraje. A klimatske promjene, koliko tu sad pričamo uvijek o globalnom zatopljenju, onečišćenju okoliša, koliko to ima utjecaj na samu vremensku prognozu? A jesu li prognoze teže zbog klimatskih promjena? Da. Pa s obzirom da je razvoj računala i ljudi, ne samo razvoj računala, nego tehnika računanja i softvera koji su izradili ljudi jako napredovao, mislim da to nije toliko utjecajno. Mi se sad mi se zadnjih desetljeće, možda čak i desetljeće i pol, češće usuđujemo prognozirati neku rekordnu vrijednost, neki ekstrem, nego što smo to prije. Prije, znamo, recimo, temperatura najviše 42, najniža minus 25, i sad teško da će neko reći, sutra će biti 43. Danas se češće to usuđi. Spominje mogućnost tih ekstrema, zato što smo vidjeli da od zadnjih mjerenja postoje od sredine 19. stoljeća, dakle, zadnjih 170 godina smo mislili da smo doživjeli sve što se moglo doživjeti, a mi iz godine u godinu, iz sezone u sezonu, pa čak iz mjeseca u mjesec imamo neki novi rekord. I temperature u plusu, ali i u minusu nekad. Odgovor na ono prethodno pitanje, hladni valovi također djeluju na naš organizam. Ljudi se mogu smrznuti kada bi bilo dugotrajniji hladnog val koji može djelovati na zdravlje. No, srećom ili nesrećom, ti hladni valovi su sad puno rijeđi nego što su oni toplinski valovi u toplom dijelu godine. Ne samo ljeti, nego kreću već od travnja, svibnja i nastavljaju se do 10. 11. mjeseca. Nekad su naši stari rekli nema ljeta do Svetoga Petra. Znači, 5. mjesec. Sad zna zagrijat na 30. prije Svetog Petra. Da. Ili za Veliku Gospu gotovo je ljeto, 15.8. Da. Šipka. Cijeli 9. mjesec. I 9. i 10. čak. I 11. se ljudi znaju kupati, ne samo oni koji se kupaju cijele godine. Dakle, klimatske promjene su naša realnost, to nije pričam ti priču. I ono što mi možemo se prilagođavati njima u smislu, zbog klimatskih promjena mi imamo veće ekstreme, ne samo temperature, nego i oborine. Znači, moramo razmisliti o gradnji, recimo, šahta uz cestu koji može progutati veću količinu kiše u manje vremena. Jer upravo to očituje klimatske promjene, da su ekstremi veliki, izraženiji nego prije, a naš sustav gradnje nije tome prilagođen. Sad već ste tu spomenuli jednu izreku vezanu uz vrijeme. Mm-hmm. Dvije. A i u našem i okolini, pogotovo u Hrvatskoj, imamo nekoliko stotinjaka izreka vezano uz vrijeme. Nekoliko stotinjaka izreka, dobro izrečaj. Da. Ali najčešće naše bake imaju neke teorije kako se vrijeme računa. Pa sam ja sad izdvojila 2 izreke i jedan način računanja vremena, pa da to sad malo... Dobro, evo ovako, prognoziram da će jedna izreka biti Sveta Kata snijeg na vrata. Da, to je bila prva. Dobro, a drugo je Lucijine brojanice. Da. Ajde da mi neka prognoza se ostvari. Evo, te su vam bile 100% točne. To su najčešći, recimo, gdje god dođem, gdje god promoviram svoju zbirku Vjerske teme i vrijeme, kojom pokušam ljudima objašnjavati razliku između pučke prognoze, baka naših, i znanstvene prognoze, i zaključujem, sve se štujemo, ali njihovim prognozama ne vjerujemo,
jer su manje pouzdane od znanstvenih prognoza. Najčešće ljudi gdje god dođemo u Hrvatsku znaju tu izreku, dakle sveta kata, snijeg na vrata. I ona je, ajmo reći, jedna od najmanje loših izreka ako smo blagonakloni. Znate kad je sveta kata? U 11. mjesecu. Potkraj 11. Da. Dakle, tada su češća zahladnjenja, ne nužno snijeg. Naši stari, kad nije bilo društvenih mreža, televizija, radija i knjige je rijetko ko čitao, su promatrali, bili su povezani više s vremenom nego mi, promatrali su nebeske pojave, atmosferske pojave. Jedne godine je palo na svetu katu snijeg, no sljedeće godine je zahladilo, možda hladno je, bude snega, i onda su stavili to u izreku. Iako je nakon toga 5-6 godina nije bilo toplo. snijega, da. Ali pokazalo se da uistinu u sjevernim krajima Hrvatske, pa čak i većem dijelu Hrvatske, taj kraj, zadnji tjedan studenog mjeseca, su češća zahladnjenja, dolazi hladnijeg zraka, gotovo je sjesen i već se približava zima, i zato je ta izreka jedna od boljih ili manje loših, za razliku od nekih drugih koji nemaju veze s vezom. Ili recimo ledeni sveci. Dobro. Jeste čuli za njih? Ne. Servacije, Bonifacije, Sofija i tako, ima njih u svibnju. Dobro. Dakle, to je, naši stari su primijetili da u razdoblju između 11. do 15. svibnja su učestaliji prodori hladnog zraka. A to je jako opasno u svibnju zbog mraza. I biljke koje krenu pupat, cvjetat, već davat plodove, mraz ih smrzne. I zato, a bili su vezani za zemlju, poljoprivredu, i zato su to više pratili nego inače. I ta izreka, recimo, kad su radili analizu prije 40 godina, se pokazala pouzdana u recimo 60%, što je više nego 50%. Da. Dakle, ima smisla. Dok recimo ova velika gospa zadnjih godina definitivno. A i ni prije nije bila na granici 50%. Dakle, ljudi su pamtili da opet dolazi hladnije, prekida se vrućine, ali dalje ostaje razmjerno toplo. Sad Lucijine brojanice. Lucijine brojanice, što vi znate o Lucijnim brojanicama? Pa da su stariji ljudi prije od Svete Lucije do Božića svaki dan pratili kako je vrijeme i zapisivali. I onda recimo ako je 15. padala kiša, onda će se znači u 3. mjesecu će biti ono kišovito i možda neće moći raditi vane toliko na polju koliko su trebali. Da. Nažalost, svijet bi bio puno, ili na sreću, bilo bi puno jednostavnije kada bi bilo tako, ali nije tako. Dakle, Lucijine brojanice od Lucije do Božića i ima drugo od Božića do Tri kralja. Znači, to nisu Lucijine, ali je ista stvar, ovisi o kojem području Hrvatske. Ljudi nisu imali drugog izvora informacije, vremenske prognoze, nego su pokušali na taj način. I dan danas, ne znam jeste li čuli, da postoji lokvarski kalendar u Lokve, dakle Gorski kotar, gdje ljudi proučavaju čak po dijelovima dana kako će biti vrijeme, pa onda prije podne, sredina dana, poslije podne, i na temelju toga da rade prognozu za sljedeće mjesece po dijelovima mjeseca. I koliko god bi ja volio da se njihova prognoza ostvari, ona se ne ostvari, odnosno ostvari se tu i tamo nešto i onda se to naglašava više nego što bi trebalo, ali ajmo ovako. I pučke izreke o vremenu vezane sa svecima i Lucijine brojanice je naša kultura, naša povijest i dobro je to njegovati, dobro je zabaviti se s tim, dobro je pratiti, već sami ne koristi samo da bismo mi mlađi, a pogotovo i mladi, više promatrali prirodu, a manje ekrane, da. Već smo dobili veliku pozitivnu i energiju i pozitivnu ocjenu. Iako korisnost tih prognoza u prognostičarskom smislu nije velika. Sad imamo jednu rečenicu koja je, mislim, najčešće izrečena tokom ljeta i kad je vruće, onda znam da jako puno ljudi, pogotovo tu u našoj regiji, to izgovori. Nije vruće, nego je sparno. To je različiti pojmovi. Da. Dakle, jedno je vruće, drugo je sparno. Vruće, službena meteorološka definicija vrućine, vruć dan je onaj dan kada je najviša dnevna temperatura zraka 30 stupnjeva i viša. Dakle, ako je 29,8, to službeno nije vruć dan. Iako je nama vruće. Ali to je sad službena ocjena, a ovo jedno je osjećaj. Sparina je povezana sa količinom vlage u zraku.
nekad nekome može biti sparno i na 20 stupnjeva, a nije vruće. Ali u govoru se to izgubi, sparno vruće mi je. Bitno da se razumijemo, jer nije to znanstveni rad, nije sad to dizertacija ili magisterij ili ne znam što, da sad čovjek koji govori, koji osjeća vrijeme, koji komentira vrijeme, da tu mora biti precizan. Ja sam bolesnik, pod navodnicima, u tom smislu i volim čak ispravljam ljude, korigiram ih, a često puta se ulovim, rekao, čemu? Je li vruće sparno? Čovjeku je toplo i neugodno, a je li to zadovoljava meteorološku ocjenu vrućine? Manje je važno. Svi vas znamo po vašem radu na HRT-u jer vas svakim danom... Već 30 godina skoro. Da, gledamo, čekamo kad imamo neke obaveze vani i što ćete reći, kako će biti vrijeme. I vi gledate HRT, televiziju? Da, pa svi gledamo prognoze, da. Dobro, zato što sam primijetio da mlađi puno rijeđe gledaju televiziju nego prije. Pa dobro, to je istina, ali kad idemo negdje, kad nam treba, uvijek pazimo da ulovimo barem to na televiziji, da znamo kako se trebamo spremiti, naravno. Kako ste se snašli na televiziji, kako ste spojili meteorologiju kao znanost i vaš rad u medijima, jer ste bili prisutni i u filmovima? To je sad dodatno. Dakle, ono što je vezano za posao, nisam ja ni prvi, a ni posljednji koji je meteorolog koji je na HRT-u. Dakle, povijest predstavljanja, prognoziranja, prezentiranja vremena na televiziji Zagreb, preteći Hrvatske radiotelevizije, počela je 1965. ili 7. godine. Sad se ne mogu sjetiti. U svakom slučaju, prva meteorologinja, prognostičarka u emisiji za selo i poljoprivredu je bila pokojna doktorica znanosti Vesna Jurčec, koja je, dakle, u emisiji za selo i poljoprivredu ljudima objašnjavala što mogu očekivati od vremena sljedećih tjedan dana, i to je bila ploča sa magnetima. Danas nezamislivo. Nakon nje su dolazili drugi, legenda vaše bake i djedovi se vjerojatno sjećaju, Milana Sjerkovića, Tomislava Vučetića još starijeg, pokojnog Ivana Rupnika. Dakle, sve su to legende hrvatske meteorologije i u meteorološkom i u televizijskom smislu. Nakon toga smo došli mi malo mlađi, koji nastavljamo taj put, ali topla voda je izmišljena davno. Dakle, ideja je na što jednostavniji, razumljiviji način predočiti ljudima kako će biti vrijeme, koje su prognoze. Ono što je zanimljivo, kad sam radio dokumentarac o povijesti prognoze na Hrvatskoj radioteleviziji, vremenoslovni vremenoplov, jednostavno ime, moglo se primijetiti kako su nekada, ne znam, ajmo reći 3 minute izvještaja, skoro 1,5 minute, 2 bile posvećene kako je vrijeme bilo, a manje kako će biti. S razvojem računala, tehnologije, kako smo mi imali puno više temelja za pouzdaniju prognozu, ono kako je bilo se smanjuje. Ako sad uspoređujete HRT, recimo, izvještaj u Dnevniku večernjem, koji traje u prosjeku 2 minute i 30 sekundi, o prošlom vremenu je jedva pola minute, bravo, a ovo drugo je što više o budućnosti. Jedino ako se dogodio neki ekstrem, neki rekord, gle, olujna bura, orkanska bura prevrtela brodove, tad govorimo malo više o prošlosti, a više dajemo temelje na budućnosti, jer znamo koliko ljudi planiraju ne samo odjenut se, obuć se, nego i ozbiljne poslove raditi na temelju vremenske prognoze. Dakle, to je razlika nekad i sad. Kad razmišljam zašto sam ja jedan od najpopularnijih meteorologa, vrlo vjerojatno, gotovo sigurno je to i zato što sam se dao nagovoriti, upustio sam se i ove izvanškolske aktivnosti. Dakle, DHMZ, televizija, ajmo reći, to je škola. Da. Nastava. A ako idete na novinarstvo, na glumu, na recitaciju, na, heklanje, to su izvanškolske aktivnosti i tako sam se ja usudio ići, recimo, na poziv kolegice, jedna od prvih bila je Silva Skender, u dječji program, obrazovni program, školski program, edukativni program koji je tada postojao. Djeca su više gledala televiziju nego danas i u tim emisijama sam ja objašnjavao djeci, na jezik razumljiv djeci, dakle od vrtićaraca pa do osnovnoškolaca, tu i tamo nekad i srednjoškolci, u parlaonica je bila, čini mi se, za srednjoškolce. Objašnjavao sam im o vremenu, o atmosferi, o meteorološkim elementima. Pripremajući se za te emisije sam radio skice
I tu su nastale skice za moje meteo slikovnice koje sad objavljujem, pripremam sad 9. A osim toga, valjda sam im bio zanimljiv, ne znam. Nisam imao nikoga na televiziji da me pogura, nego valjda zbog te moje glagoljivosti, što ne dam ljudima doći do riječi i do pitanja. Bio sam malo finiji, nekad više sam davao. Počeli su me zvati i u druge programe. Tako da sam bio i u kvizovima. Bio sam prvi meteorolog u svijetu, navodno. To kad sam komunicirao sa drugim meteorolozima sam spoznao, koji je plesao u svjetskom show Plesa sa zvijezdama. Dakle, odplesao sam svoje. Dakle, sve u filmovima, dramskim serijama, dakle, sve te izvanškolske aktivnosti su pridonijele da me se spominje kao meteorolog i nadam se da su barem nekoga koji je gledao i filmove, serije, taj zabavni program privuklo, primamio na bavljenje meteorologijom. Zadnje vrijeme čini mi se da nije puno, jer fakultet u Zagrebu ne obiluje baš studentima geofizike i bilo bi mi drago da recimo ovaj podcast potakne nekoga iz Zaboka da promisli zašto ne bi upisao PMF, geofiziku, od prvoj godine, znači 3+2 i postao meteorolog. Geofizičar, znači na početku su svi zajedno, a nakon toga se razdvaja na meteorologiju, seizmologiju, oceanologiju, oceanografiju. Kakvi su onda bili vaši studentski dani na geofizici u Zagrebu? Tada nije bila geofizika kao sada, tada je bila prve 2 godine opće fizike, dakle svi zajedno, a nakon 2 godine se onda išla teorijska, nuklearna, astronomska, geofizika s meteorologijom. Ja nisam nikad znao da ću postati meteorolog, nisam planirao to. Meni je bio cilj u osnovnoj školi u Pitomači i u srednjoj školi u Virovitici što prije završiti fakultet, zaposliti se, maknuti se, kako bi rekli domaći, zgrbače roditeljima, dakle da budem samostalan. I to sam uspio. Relativno brzo, najbrže u generaciji. Ali nisam znao što ću biti. Ko u osnovnoj školi, dakle, ne sad kao vi, sam već radio režije, recimo režirao sam jednu kazališni komad, igrokaz. A prije toga sam već izdavao svoj časopis. U osnovnoj školi, niste gledali kad pisat ću i stroj? Da, vidjeli smo taj izum. Vidjeli ste, ali niste onako. Znači imate tastaturu, ali ne možete ovako lagano, nego morate tuč po tome, malo žešće. I nije bilo ko danas printer, pisač, pa onda 100 kopija, nego imate indigo papir. I znate kaj je indigo? Onaj s plavom kao ti. Bravo, dobro, znači ima nade. Dakle, 4-5 indigo papira, među tankog bijelog papira se stisne, stavi se u pisaći stroj i kuca se ili se nakon toga crta. Dakle, ja sam radio svoje križaljke, karikature, svoj prvi strip, svoj prvi roman Toka svijesti, odnosno sad se to zove roman Tijeka svijesti. To sam radio u tom svom časopisu u osnovnoj školi. Kako to da ste se onda odlučili za studij fizike? Ja sam istodobno išao i na natjecanje iz matematike i biologije. Aha. Tako da podijeljena, bipolarna osoba, podijeljena ličnost, društvenjak, pola prirodoslovac. I upisao sam prirodoslovno-matematički smjer u Virovitici, tadašnje srednje škole, Centar za odgoj i usmjereno obrazovanje. I tada nisam znao što ću biti. Većina ih je, dobar dio kolega mojih je išlo na ETF, FER sadašnji, bilo je na građevini, bilo je na geodeziji, ne znam li išao koji moje generacije medicinu, mislim da nije. Dakle, a ja sam bio jedini na PMF-u, na fizici, upisao se bez problema, znači da mi je temeljno znanje bilo dobro, jer tad se nije upisivalo na temelju ocjena, nego je obavezno bio i prijemni. I nakon 2 godine fakulteta sam imao sve ispite položene osim kemije i odlučio sam se za geofiziku jer se nisam vidio u laboratoriju, u bijeloj kuti, istraživačkom nekoj znanstvenoj fizici, nego sam se više vidio ovo, ja to zovem prizemnija, bliže ljudima, bliže našem svakodnevnom životu. I završio geofiziku, još nisam ni diplomirao, 94. godine su me pozvali na razgovor u DHMZ, bili ja počeo raditi. Tako da, očito su prepoznali nešto meni, pokojni Sjerković i Vučetić. Dali su mi šansu koju ja, evo, valjda sam iskoristio, tako djeluje. I ono što je zanimljivo da su mi tada, to je bilo proljeće 1994. godine, rekli da bi se ja mogao baviti vizualizacijom vremenske prognoze u medijima. Ja dan danas to radim. Eto ga, predvidjeli su vam prognozu. Dugoročna prognoza. I HRT Meteo aplikacije, možda jedino kruna te moje karijere što se tiče te vizualizacije, ali ne znam više što mogu novo smisliti. Dakle, ne znam, jel pratite Hrvatska radiotelevizija i dalje ima i teletekst sa mnogobrojnim meteorološkim informacijama,
internetske mrežne stranice, radio, televizija i aplikacija. Sve je pokriveno. Skoro. Jedno od društvene mreže, tu meteorologija ja nisam na društvenim mrežama i onda nisam gurao meteorološku informaciju HRT-a i tamo. Tako da je rijetko kad i moji kolege iz novih medija puste. Recimo da bi to moglo se poraditi, ali to neću ja raditi. A zašto ne? Pa mislim da bi baš dobro funkcionirali s ovom mladom publikom koja samo scrolla brzo. Ne slažem se. To nije moj medij. Ja se pokušao sam nekoliko puta gledat na Facebooku. Znam lajkat, ne znam staviti. I mislim da sam jednom, dva puta uspio proslijediti. Jer kako imam nakladu Vakula, moja sestra brine o društvenim mrežama moje naklade Vakula, ja joj napišem, pošaljem mail, pa onda ona to objavljuje. Pokušao sam, ali mi ne ide. Dakle, nisam savršen. Iako sam nekad programirao, ali badava. Ali ajmo se mi na kratko još vratiti na vaše slikovnice. Evo sad. Na vaše slikovnice. Imate sad, evo rekli ste, spremate devetu slikovnicu. Malgičasta. I kako onda upriličite djeci to vremenske prognoze i te termine? Pa, nisam još napisao ovu slikovnicu o vremenskoj prognozi. Ona je u planu, naime, tijekom, ja to zovem meteoknjiževni susreti ili promocije, više su to razgovori. Dakle, neki književnici, imao sam recimo na sajmu knjiga u Sarajevu, ja sam imao svoj igrokaz sa djecom, nakon toga je došao književnik koji je sjeo i čitao. Po meni to nije za djecu. Za djeci treba interakcija neka. Oni moraju kroz svoje, koliko je moguće opipljivo, spoznaje naučiti nešto. I zato ja s djecom razgovaram ovako, kao što sam počeo na početku razgovora objašnjavati o pahuljici, onda ih malo mlupim sa slikovnicom, pa se valjam po podu, legnem, pa im objašnjavam, gledamo oblake, pa im pokazujem ilustracije i slikovnica koje je radio Nick Titanik, prekrasne oblake. Jeste kad gledali oblake? Na nebu? Da. I kaj ste vidjeli u njima? Pa, razne oblike. Aha. A koja je razlika? Oblak, oblik. Pa, oblak na hrvatskom, sad, zamislite da sam na hrvatskom jeziku. Ejoj. Sad hrvatskog jezika, vidim oblak, oblik piše mi na papiru. Koja je razlika? Jednostavno je. Pa, oblik je vezan uz ono vrijeme, oblak je vezan uz vrijeme. Razlika u jednom slovu. Hrvatski jezik. Oblak, oblaik. Rijetko ko to primijeti. Ja mali mi je primijeti. Nedavno drugi razred. Pa razlika je A, I. Rekao, bravo. A toliko različitih oblika ima u oblacima. Dakle, pokušavam na taj način djecu zaintrigirati, spojiti hrvatski jezik i meteorologiju. Recimo, želite li da vam pustim vjetar? Može. Jeste sigurni? Da. Znate kaj znači pustiti vjetar? Aha. Dakle, djeca to ne znaju. Ili recimo, imate oblak, sunce. Vi ste ovdje između. Gdje ćete vidjeti dugu? Pa. Dakle, ovdje gdje je oblak iz kojeg pada kiša, ovako na sredini, ili ovdje gdje je sunce? Pa ovdje gdje je sunce. Nažalost, to je najčešći odgovor koji je netočan. Znači, tu gdje je oblak. Da. A zašto? Okrenete se suncu, sunce nek vam gleda onda kažu svi u guzu, ne, nego u leđa. Sunčeva zraka udara u kapljicu kiše, u njoj se odbija i u vašem oku stvara prekrasne boje. Dakle, na takav način, kroz razgovor, jedna mi se djevojčica rasplakala. Nije znala, pitao sam ko je najbolje čita, i čak mislim da nije rekla ja, nego su rekli ona čita, i onda sam joj dao da pročita riječ koja je najteža u meteorologiji za izgovoriti. Cumulonimbus. Dobro. Znate, možete izgovoriti? Cumulonimbus. Blizu. Cumulonimbus. Cumulonimbus. Dobro, to će drugi put. Ali recimo i tu dobijam djecu, pa onda svi zajedno, kada nam 100-tinjak djece u isti glas ko navijači u nogometnoj utakmici kreću Cumulonimbus. Oni zapamti izgovoriti tu riječ, zagrme, pa onda ide priča o munjama i gromovima, pa što nastaje prvo? Prvo svjetlost munje ili zvuk grmljavine? Pa prvo zvuk. Nije nego svjetlost. Molim? Svjetlost. Dakle, interakcija uz zabavu. Da nešto se nasmijemo, ali da tu kroz taj smijeh da nešto i naučimo. Tako idu moje promocije, moji meteoknjiževni susreti sa djecom i osnovnoškolcima, sa ovim starijim osnovnoškolcima, s njima razgovaram više o ozbiljnim temama vremenske prognoze, klimatskih promjena, a sa roditeljima, bakama i djedovima
I kad promoviram vjerske teme i vrijeme, govorimo onda više kak je nekdar bilo, a kak je sad. I one najmlađe i najstarije pokušavam im osvijestiti koliko mi radimo dijela, odnosno nedjela prema prirodi. Naizgled će neko reći da je bez veze, pa neš ti sad tamo papir, prirodi, plastika, pa to će istrunut. Papir još hoće, ali plastika neće. Da. Ili recimo koliko trošimo i energije na pranju zubi. Kad idemo piškit, znači doma smo. Idemo u WC. Pa sad vi pustite vodu, pa nakon 5 minuta, odnosno mama pusti vodu, nakon 5 minuta čerka pusti vodu, pa koliko je to potrošeno vode? I to tekuće vode, pitke vode. A može se pustiti samo jednom. Ja sam dijete sa sela koji je odrastao, koji je išao u poljski WC. Tamo nije bilo puštanja vode. Je li neko umro? Nije. Znači neće umrijeti ni to ako se pričeka od jednog piškanja do 2 piškanja, 3 možda čak, pa se pusti jednom voda. A ušparili smo energiju. A svako štednja energije djeluje i na okoliš. Ili recimo vožnja po autocesti. Ajmo, brzo, kratko od Zaboka do Zagreba može se preći za koliko minuta? Za 1:40. To kako jurite ili ako idete sporije? Pa ako jurite. To je već, može se, ako se juri, mislim da ide i brže. Pola sata, da. A koliko smo pri tome potrošili benzina više, koliko smo potrošili novaca i koliko smo zbog povećanog brzine idu veći ispušni plinovi van. Koliko smo nečistili prirodu. A kaj smo zaradili 5 minuta, 10 minuta, da smo se vozili recimo 90 ili 114, 120, štedi se energija, malo se kasnije dođe, a manje radimo nedjele prema prirodi. Zašto se prema prirodi ne bismo ponašali prema onom pravilu koje postoji u gotovo svim religijama ili filozofijama? Da. Koje je to? Zlato i srebrno. Pa ponašaj se prema drugome kako želiš da se drugi odnosi prema tebi. Tako je, to je zlatno, a srebrno je varijacija. Ne čini drugome ono što ne želiš da drugi čini tebi. Dakle, nek to bude poruka ako je kraj ili nije. Može, je kraj. Hvala vam na lijepom ovom razgovoru. Bilo nam je sunčano za vrijeme razgovora. Možda vam je bilo vedro. Vedro ćemo reći da je bilo za vrijeme razgovora. Hvala vam na izdvojenom vremenu. A vama, dragi gledatelji, hvala na gledanju i vidimo se u idućoj epizodi podcasta Niš konkretno.